Vlast u Bosni i Hercegovini nema ekonomsku politiku još od 90-ih godina. Ko nam vodi ovu državu, to nije ništa ni čudo. Zemlja sa toliko stanovnika kao jedan malo veći grad u Evropi i sa prirodnim bogatstvom, rude, vode, šume, pašnjaka, oranica i čak izlazom i na more, može biti u najmanju ruku Švicarska. Dame i gospodo, ovu današnju praksu moramo promijeniti. Ja vjerujem u ovu zemlju i vas. Zajedno s vama to možemo promijeniti, jer naša zemlja i svi mi u njoj nemamo pravo na siromaštvo.